Samba, ča-ča, rumba, paso doble i džajv. Plesali su se ove subote u Novoj Varaždinskoj gradskoj sportskoj dvorani. Atraktivne plesačice, šareni kostimi, a o umijeću pokreta da ne govorimo, sve je to obilježilo prvenstvo Hrvatske u latinsko-američkim plesovima, koji su zajedno organizirali plesni studio Takt i Hrvatski športski plesni savez. U 7 starosnih kategorija natjecanje je okupilo ukupno 129 najboljih hrvatskih plesnih parova. Moram reći da je bilo jako uspješno. Organizacijski odbor je stvarno se potrudio maksimalno da se svi plesači, svi natjecatelji osjećaju kao prvo dobrodošlima, da osiguramo vrhunske uvjete i mislim da smo u tome uspjeli smo definitivno. I evo, prema prvim reakcijama bilo je dobro državno prvenstvo, bilo je interesantno, bilo je zanimljivo, bilo je puno dobrih rezultata, puno vrhunskih parova. Latinsko-američki plesovi najatraktivnija su disciplina sportskog plesa, koja tradicionalno privlači velik broj publike. Natjecanja koja su započela već u jutarnjem terminu kvalifikacijama bila su iznimno neizvjesna, te je međunarodni sudački panel imao izrazito težak zadatak u ocjenjivanju, no nikakve nedoumice nije bilo u najjačoj seniorskoj konkurenciji, barem kada se odlučivalo o pobjedniku. Zoran Plohol i Tatjana Lahvinović iz zagrebačkog plesnog studija Spin u samom su svjetskom vrhu. Trenutno su 4. par svijeta, a ono što su prikazali na podiju zadivilo je brojnu varaždinsku publiku. Vrlo smo zadovoljni jer mislim da nam je opet uspio dobar nastup i mislim da je to vrlo važno sad kad je jedan tjedan do Europskog prvenstva koje će biti sljedeću nedjelju u Oldenburgu u Njemačkoj. I tako da mislim da smo sami sebi potvrdili da smo u dobroj formi i sve je super. Zaista smo zadovoljni isto sa publikom, mislim da je bilo prelijepo kao uvijek na državnom prvenstvu već prošle godine, isto ovdje u Varaždinu. Isto plešemo svako godinu skoro u Varaždinu turnir koji se održava u decembru, tako da volimo doći ovdje i još ćemo doći i zadovoljni smo. Uz bok pobjednika svoje su mjesto pronašli vjerojatno najeksponiraniji hrvatski plesač Ištvan Varga i njegova partnerica Gabriela Pilić iz zagrebačkog plesnog kluba Optimus. Sa svojim plesom smo izuzetno zadovoljni. Jako nam se svidjelo s obzirom na to kako treniramo i to da smo uspjeli ovako odplesati. Rezultat očekivan, ali opet zadovoljstvo. Vice prvaci smatramo kao da smo prvaci, budući su Zoran i Tatjana stvarno jedan vrhunski svjetski par, tako da ne mjerimo se s njima još, tako da nam je ovo drugo mjesto stvarno uspjeh. Kako su daljnji planovi? Čuli smo već sljedeći tjedan Europsko prvenstvo. Kako bi se reklo, rasprodani smo do daljnjega. Idući vikend idemo braniti Hrvatsku u Njemačku, dakle na Europsko prvenstvo. Nakon toga imamo turnir pripreme i u Sloveniji idemo. A onda naš primarni cilj, a to je Europsko prvenstvo u kombinaciji 10 plesova, za koje se baš ozbiljno pripremamo i simuliramo isplesavanje, tako da bi stvarno tamo se polako približili Zoranu i Tatjani s te strane, jer su stvarno vrhunski par i skidamo im kapu i čestitamo za prvo mjesto. U ovom plesnom spektaklu sudjelovali su i varaždinski plesači, a klub domaćin predstavljalo je 10 natjecateljskih parova. Nakon organizacije prvog prvenstva Hrvatske u latinsko-američkim plesovima ikada održanom u Varaždinu, u plesnom studiju Takt intenzivno nastavljaju s pripremama za nastavak sezone, u kojoj njihove plesače očekuje još nekoliko važnih natjecanja.